vjerujem u snagu nježnosti i dodir pun mekoće. Volim miris jutra i one bezbrižne trenutke koje ga čine tako posebnim. Sretna sam kad me osjećaj čistoće prati kroz dan. I bez obzira, blistam li pred kamerama. Ili s najdražima uživam u mirisu doma i najmekšem zagrljaju čiste ljubavi. Osjećam se sigurno, jer sam vjerna svom stilu. Od jutra do večeri. Sjajno je živjeti svoj život. Lifestyle kolekcija. Ljubav bez ijedne mrlje.